Бог svima. Danas započinjemo sa programom 4x4. Radi se o treninzima koji su napravljeni za svakoga, bilo da ste u top formi ili ste se onak ozbiljno zapustili. Program je namjerno napravljen u obliku fotki, znači setova vježbe u fotografijama. I to je zato da ne omislite o internetu. Ponesite svoj trening na mobitelu, tabletu, možete ga isprintati. Drugim riječima, nemojte imati isprike i nemojte ih imati barem mjesec dana. Znači svaki dan će izaći jedan trening. I ako zaista, zaista želite rezultate, probajte biti redoviti. Uz to, pratite moje stranice, u sklopu ovog programa također izlaziti će kratki savjeti o vježbanju, ali i o prehrani. Za početak, jedna od najbitnijih stvari kod mojih treninga je da se oni izvode sa minimalnim, do nikakvim pauzama. U početku to bi vam moglo biti više ili manje zahtjevno. Kako napredujete, to se mijenja. I zbog toga, ovi treninzi mogu trajati 40-45 minuta, ali i 30 minuta. Što se tiče rekvizita, potreban vam je set bučica od 1 kg, od 2 kg i jedna prostrika. Trening sam sastoji se od 4 seta po 4 vježbe po 40 sekundi. Svaki set ponovite 2 puta i pređite na sljedeći. Ponavljam, svaki set ponovite 2 puta i onda pređite na sljedeći. Ukoliko imate nekakav timer, ručnu aplikaciju, Gymbox recimo, možete namjestiti i pratiti vremenske intervale. Za zagrijavanje namjestite na 25 sekundi svaku vježbu. Unutar treninga 40 sekundi svaka vježba. Ako ih ne volite, znači štoperice i tajmere, broj ponavljanja naveden je na svakoj vježbi u treningu. Ovdje imam bitnu napomenu. Nikad nemojte raditi vježbe brzo i nepravilno. Radi krenite lakše, pravilno, naučite pravilne izvedbe i tada podignite intenzitet. Jer bolje i efikasnije, vjerujte mi, je napraviti 5 pravilnih nego 20 nepravilnih izvedbi. Svaka vježba također ima težu i lakšu modifikaciju. Za teže možete pratiti mene, a za lakše pratite Gabi, Kati ili Darijanu. Uvijek započnite sa težom varijantom i ako ne ide, prebacite se na lakšu. Ako je i to danas prenaporno, jednostavno se uzmete pauzu, ali od maksimalnih 2 do 3 sekunde u vježbi. I koliko god vam je potrebno, napravite pauzi, ali završite vježbu. I nikad nemojte stati na pola, jedino tako imamo napredak. I također, ako neka kardio vježba danas prezahtjevna, zamijenite sa skipom. Svi možemo izvesti neku vježbu, barem 3 puta. Sutra vam je to 4, preksutra 5 i tako dalje. Isto vam vrijedi za bučice, znači navedena težina treningu je ona koju ja držim. Ako su preteške, jednostavno ih zamijenite za lakše ili radite bez ičega. Ako vam vježba unilateralna, prvo napravite desnu stranu, ruku, nogu i to vam je to. Za kraj, na svakom setu vježbi jednostavan je opis pokreta, naveden i ispisan. Ali uz to svaka vježba sa strane van fotografije sadrži kompletan opis položaja izvedbe. Moja preporuka, prije svakog novog treninga, pročitajte prvo cijeli opis. Jer ako to budete radili u toku treninga, gubimo vrijeme. A kako smo na početku rekli, ne smijemo imati preduge pauze. To vam je to. Možda nije loša ideja da se sad izmjerite i pofotkate. Sretno!